Dobar vam dan, poštovani gledatelji, u vijestima Slavonske televizije. Točno je 2 godine prošlo od kako je u baranjskom mjestu Gajiću u općini Draž započela izgradnja nove crkve. Gajić je jedno od rijetkih mjesta koja do sada nisu imala svoju crkvu. U povijesnim arhivima piše kako je davno u tome mjestu postojala crkva građena od pletera, no ona je srušena u vrijeme osmanlijskih osvajanja prije 500 godina. Ono što je bio san brojnih generacija mještana Gajića, sada je stvarnost. U tom malom baranjskom mjestu niknula je nova crkva Svetih Filipa i Jakova, koji su i zaštitnici ovoga mjesta od 200-tinjak žitelja. Crkva je gotova i opremljena je iznutra i izvana, ali za tjedan dana će nam doći klecala, koje ćemo također postaviti unutra, a za tjedan dana nadamo se da ćemo moći postaviti i zvono, koje je evo došlo na dar i dobili smo ga od dragih prijatelja iz Poljske, zvono sa likom Svetog Oca Pape Ivana Pavla II. Crkva je i izgrađena zahvaljujući donacijama brojnih donatora i prijatelja udruge Martinovo Brdo i njezine predsjednice i dugogodišnje djelatnice u turizmu i kulturi Anje Čeliković, koja je najzaslužnija za ideju i provedbu projekta. Svi oni koji su radili sa mnom u kulturi, u turizmu, donirali su svojim radom, svojim materijalom i puno dobrovoljnog rada, ajmo tako to reći, je utkano u ovu našu, kako mi kažemo, ljepotica. Crkva nije velika, ali je po mjeri čovjeka, kaže Janja Čeliković, moći će primiti 100-tinjak vjernika na svetim misama koje će se sada služiti i u Gajiću. Zahvaljujemo svim donatorima koji su sudjelovali i ovo sa ponosom možemo posvjedočiti kako ljudi žele okupiti se na molitvu, koji žele biti zajedno, kako žele moliti u prostoru koji nam je Bog darovao. Zahvaljujemo se Janji Čeliković koja se usrdno borila i pokazala ustrajnost ovoga naroda koji želi imati svoj dom, dom molitve. Crkva je jedan veliki inat, bol u duši mojoj. Kada smo se vratili iz progonstva, jako sam htjela da imamo ovu crkvicu kao i sva druga sela. No nije bilo baš previše sluha. Bila sam vrlo, vrlo uporna i evo, na neki način želja mi se ostvarila na zahvalu dragom Bogu i zahvalu svih dobrih ljudi koji su živjeli kroz stoljeća u ovome selu. Bili su veliki vjernici, molili se i izmolili se za ovu crkvu. Hvala im što su nam sačuvali vjeru, kulturu i običaje, zaključuje Janja Čeliković. Blagdan je tijelova. Katolička crkva slavi ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak. Tijelovo, odnosno svetkovina presvetog tijela i krvi Kristove, koja se u našem narodu još naziva i brašančevo, zbog brašna od kojega se pravi kruha, koji u pretvorbi u svetoj misi postaje Kristovo tijelo, slavi se 9. četvrtka nakon Uskrsa. Papa Franjo više puta pozvao vjernike i cijeli svijet da se ne naviknemo na rat, jer bi to značilo da smo zaboravili biti ljudi, da smo izgubili minimum ljudskosti i suosjećanje za drugoga, istaknuo na misnom slavlju u Osječkoj konkatedrali Ilija Dogan. Upravo o tome kazao je Isus govori u Evanđelju. Mnoštvo ga je slijedilo, primijetio je da su gladni, a apostoli su željeli pustiti kao da to nije njihova briga. No Isus im reče, podajte im vi jesti. Isus osjeća suosjećanje za čovjeka, za njihovu potrebu, za njihovu glad. A suosjećati se znači osjećati drugoga kao dio sebe. Isus zapravo osjeća ovo mnoštvo oko njega kao dio sebe. I tu nam otkriva sliku našega Boga. Boga koji se suosjeća s čovjekom. Bog koji osjeća našu glad, naše potrebe, naše patnje, naše poteškoće kao dio sebe. Taj Bog koji nam Isus otkriva je suosjećajni Bog. Bog koji s nama pati. Nije Bog onaj koji će preko noći magičnim štapićem riješiti sve naše probleme. On ide s nama u našim bolima i nevoljama, te suosjeća, poručio u svoje propovjedi te dodao. Isus želi da njegovi učenici osjete poteškoće i probleme
ljudi oko sebe, a to želi jednako i za nas. Da im imamo suosjećanja za drugoga. I kako je onda moguće da mi danas, kao Kristovi učenici, ne osjećamo potrebe, poteškoće i probleme čovjeka pored sebe? Kao Kristovi učenici ne možemo si dopustiti i ne možemo si priuštiti da ne čujemo probleme mnoštva, njihove poteškoće, njihovu tugu i njihovu patnju. Pozvani smo biti suosjećajni, osjećati drugoga kao dio sebe. Čini se da čovjek u današnjem svijetu ima sve manje suosjećanja za drugog, sve više gradi zidove oko sebe. Zidovi nas čine sve manje ljudima, a sve više zvijerima u kavezima. Krist nas kaže, podsjeća da je čovjek stvoren kao suosjećajno biće. Potrebno je malo ljubavi, malo dobrote koje imamo, da pokrenemo tihi i snažni kotač koji može promijeniti ovaj svijet. Stoga, draga braćo i sestre, nemojmo se brinuti da to malo što imamo je nedovoljno i beskorisno, jer u Božjim rukama to malo postaje puno. Jedino tako će, zaključuje, ovaj svijet postati bolje mjesto za sve nas, mjesto u kojem imamo suosjećanje za drugoga. Slavonija i Baranja polako, ali sigurno postaju tražena turistička destinacija. Uz čist zrak i prirodne ljepote koje su uvijek adut, sve je više kuća za odmor s brojnim dodatnim sadržajima, uglavnom vezanim za tradiciju. A među najnovijim imanjima otvoreno je još jedno u Koritni, i to zahvaljujući poticajima. Seoski turizam u Slavoniji nije ni malo stran, čak naprotiv, pokazao se kao vrlo uspješan, a na njega se odlučila i obitelj Josipović, koja je svoju luksuznu kuću za odmor otvorila u Koritni nedaleko od Đakova. Odlučili smo se zbog toga što smo dobili, znači, mjere ruralnog razvoja, sufinanciranje iz mjera 621 i 641. Već se bavimo, znači, poljoprivrednom, stočarstvom, proizvodnjom suhomesnatih proizvoda, pa smo htjeli zaokružiti komplet cjelinu, da to odradimo na način, znači, kroz naš seoski turizam. Tu je došlo do ideje, u stvari, ovoga, uz naravno pomoć tih mjera koje sam sad napomenio. Za renovaciju postojeće kuće trebalo im je oko pola godine, a na dogradnju i uređivanje dvorišta i sportskih terena oko godinu dana. A spomenute mjere pomogle su im u ostvarenju cilja. Mjera 621 vam iznosi 50.000 eura u cijelosti. To dobivate razliku, smo ovoga uložili svojih sredstava ovoga da bi pokrenuli djelatnost. Nakon toga smo se mogli prijaviti na mjeru 641. Na mjeri 641 maksimalna potpora je od 200.000 eura, to je 70% od ukupne vrijednosti investicije. U samom obilasku ove destinacije smo zaista impresionirani sa ovim što su vlasnici napravili. Ono što još više veseli, da je zatvoren jedan cijeli krug, dakle, proizvodnje suhomesnatih proizvoda, smještenih kapaciteta, sporta, sportske rekreacije, dakle, sve ono što jedna turistička destinacija treba imati, možemo vidjeti ovdje. Nadam se da će se evo i vlasnici uklopiti u cijelu ovu priču na području Osječko-baranjske županije glede rezultata. Osječko-baranjska županija i kroz mjere poticaja i općenito ulaže u razvoj ruralnog turizma. I za sada to jako lijepo ide, zaključuje Lukić. Kreativne radionice, izložba dječjih radova, nastupi i predstava ispunili su dvorište osnovne škole Augusta Šenoe u Osijeku. Aktivnosti su održane u sklopu završne manifestacije projekta Junaci prirode, koju škola provodi u suradnji s dječjim kreativnim centrom Dokica. Da znanje o okolišu i ekologiji treba stalno njegovati, znaju sudionici projekta Junaci prirode. A kako izgleda kada se spoji kreativnost i marljivost malih i velikih, moglo se vidjeti na istoimenom događaju.
Ovaj projekt provodio se od kraja 2021. do evo lipnja 2022. Čast nam je i zadovoljstvo reći da se u ovaj projekt uključilo čak 44 osnovne škole iz različitih dijelova Hrvatske sa više od 1000 učenika. U središtu manifestacije bila je predstava Pero i Vlatko, junaci prirode, na temelju koje je nastao i edukativni YouTube serijal od 12 epizoda. Dokica je usto školama ponudila i didaktičku eko vrećicu Dramčica, koju je osmislila učiteljica Ana Škaro. Poruka zapravo ovog projekta i evo nas svi zajedno da naravno ne zaboravimo čuvati okoliš, brinuti, razmišljati o održivom razvoju i truditi se na neki način raditi sve ono što je dobro zapravo da u nekoj budućnosti možemo reći da imamo onako neke resurse koji su nam potrebni. Resursi nisu samo priroda, resursi su i odnosi među ljudima, poručila je Novak. A istaknuši kako se projektom željelo pomoći učiteljima osnovnih škola u provedbi kurikuluma za međupredmetnu temu održivi razvoj. Pandemijske izazove i nešto manji broj polaznika prebrodio je tim dramskog studija za srednjoškolce Dječjeg kazališta Branka Mihaljevića u Osijeku. Vrijedni polaznici uspjeli su kreirati godišnju produkciju u kojoj su se bavili strahovima i frustracijama, zajedništvom i utjehom, potresnim i zanimljivim pričama s kojima se svakodnevno susrećemo. Ispred mene samo mrkli mrak. Ja, mračna polja, mračna cesta, nisam vidjela prst pred nosom, samo mrkli crni mrak. Trebam te. Naziv je godišnje premijerno izvedene produkcije dramskog studija za srednjoškolce u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku. U predstavi je igralo 20 polaznika, a voditeljica studija je glumica Areta Ćurković. Na drugoj stanici ušla je jedna osoba koja je sjela pored sa strane, pored mene i ta osoba je vidjela te. Strahovi, frustracije, čežnje, zajedništvo i utjeha, ono su čime su se bavili dramci srednjoškolci, a krenule su od potresnih monoloških formi, od kojih su neke prenesene kao fikcija, a neke kao tuđa priča. Osjećala sam se prljavo, šugavo. Osjećala sam se kao da sam ja krivo zato što se događa. Iako je pandemija donijela puno izazova i broj polaznika se smanjio, uspjeli smo kreirati našu godišnju produkciju, istaknula je Ćurković. Dodala je i kako ovakve teme bole našu mladost i čine ju nesigurnom, ali su zapravo prkosne u najpozitivnijem smislu te riječi i uvijek hrabre. Otišli smo na policiju i prva stvar što su me pitali na policiji, što si nosila? Jesi sigurna da si to nosila? Ja sam imala dušu i trenerku širu. Polaznici dramskog studija poručuju kako jedva čekaju punu dvoranu publike, koja je, kako kažu, uz rad, zajedništvo i prijateljstvo važna karika u njihovom stvaralaštvu. Trkači, ali i svi zainteresirani rekreativci, u rujnu će moći sudjelovati u jednoj posebnoj utrci. Trčat će se po stepenicama najpoznatijeg tornja u Hrvatskoj, onog vukovarskog.
Atletski klub Vukovar organizira zanimljivu utrku Vukovarski 198 stepenicama Vukovarskog vodotornja, simbola obrane, hrabrosti i zajedništva. Svaki trkač morat će tako pretrčati 198 stepenica na stubištu vodotornja, ali i 200 metara memorijalne staze. Kraj utrke je izlazak na Vidikovac i dodirivanje zastave Republike Hrvatske. Riječ je o jedinstvenom sportskom događaju na mjestu koje predstavlja kulturno dobro. Organizatori vjeruju da će utrka privući ne samo aktivne trkače, već i građane iz cijele zemlje, a maksimalan broj sudionika je 240 osoba. Utrka će se održati 17. rujna, a prijave su već otvorene na stranici stotinka.hr. Što nas očekuje do kraja tjedna kada je vrijeme u pitanju? Odgovori stižu u prognozi Kristijana Božarova. Sutra očekujemo pretežno ili djelomično sunčano i malo svježije vrijeme. No atmosfera neće biti potpuno stabilna, pa u poslijepodnevnim satima tu i tamo može biti pokojeg kratkotrajnog pljuska. No to će biti rijetka pojava, tako da u većini mjesta bi dan mogao proći posve suho. Zapuhat će umjeren, mjestimice i pojačan sjeverni i sjeverozapadni vjetar sa prolaskom te frontice, tako da će zato temperature biti nešto malo niže. Jutarnja od 16 do 19, ali najviše dnevna od 25 do 28 stupnjeva. Neće biti do 30, nego ipak koji stupanj ispod. I na osječkom području će petak donijeti dosta sunca. Mala je mogućnost za neki rijetki lokalni pljusak, ali će zapuhati umjereni pojačan sjeverac i sjeverozapadnjak. I ovdje će se osjetiti taj vjetar, pa će malo osvježiti. Ujutro očekujemo oko 18, a danju do 27 stupnjeva. U subotu suho, pretežno sunčano i vrlo toplo, rano ljetno vrijeme. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova, što će i dalje omogućiti ugodne temperature. Ujutro od 15 do 18, a najviše dnevne očekuje se u subotnje poslijepodne oko 27 ili 28 stupnjeva. I u nedjelju se nastavlja suho, pretežno sunčano i vruće ljetno vrijeme. Vjetar će biti većinom slab, pa će temperatura još više doći do izražaja. Jutarnja će biti oko 17, a najviše dnevno u nedjelju vjerojatno opet lovi 30 stupnjeva u hladu. Ako ćete ove dane provoditi na otvorenome, svakako računajte da je UV indeks vrlo visok, pa bi se u razdoblju između 10 i 17 sati trebalo ili zaštititi ili kloniti jakog sunca. Bilo je to sve u vijestima. S vama smo ponovno sutra u 18 sati i 30 minuta. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.